Natjecanje pod nazivom šport nije privilegija pojedinaca, već pravo i potreba svih nas, organizira se pod pokroviteljstvom Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Županije Zapadno-Hercegovačke i grada Širokog Brijega. Punu podršku sam dobila od centra Marijana Šanada, prve osnovne škole, kao i roditelja djece s poteškoćama u razvoju. Draga djeco, danas smo se okupili ovdje na sportskoj rekreaciji, vama u čast. Kada se sjetim, prije nekih možda više od pola godine, kad mi je Dora došla sa idejom da se organizira sportska radionica, sve mi je to nešto bilo važno. Ali vi najbolje znate kad Dora nešto zamisli i još ako je neko kaže da je to nemoguće ili neizvedivo, onda se ona potrudi da se svojim djelatnicima to provede u djelo. I kao što vidimo, evo, i pola godine je proteklo do te prve sportske radionice, a sad već imamo i druge sportsko rekreativne igre otobata i voliteta na području Širokog Brijega. Ja se iskreno nadam da se ovo neće zadržati samo na području Širokog Brijega, nego da će se u narednim godinama proširiti i na područje Županije Zapadno-Hercegovačke i na cijelo područje Lijepe naše Hercegovačke. S tim uvjerenjem proglašava druge sportsko rekreativne igre otobata i voliteta otvorene. Hvala i sve što ste.